Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić rekao je Srni da jedino predstavnici Republike Srpske vrše pritisak da se postigne dogovor lidera stranaka partnera u vlasti na nivou BiH i brzo pristupi pregovorima sa Evropskom unijom, a da su partije trojke opterećene stranim mentorstvom i napadima unutar Federacije BiH. Stevandić je rekao da trenutno nema informaciju o održavanju eventualnog sastanka partija u vlasti na nivou BiH u Mostaru, Ističući da Srpska nikada nije mijenjala svoje stavove i da se na Srpsku moglo računati u procesu EU-integracija. Zasto je uvijek bio do onih koji pod stranim ili unutrašnjim pritiskom mijenjaju svoje stavove, naveo je Ste Bandić. Stevandić je dodao da pritisak da se postigne dogovor povremeno vrši i lider hdz BiH Dragan Čović. Trojka je opterećena stranim mentorstvom i unutrašnjim napadima iz Federacije BiH za koje ne razumiju da će ih učiniti na kraju nesposobnim ukoliko budu podlijegali tom pritisku jer neće uraditi ništa, a kada ne uradiš ništa onda se i završio političku karijeru. Tako da ipak je sve do njih i ipak mi nemamo neki problem sa gospodinom Čovićem, istakao je Sevandić. On je naglasio da je stav Republike Srpske jasan, te podsjetio da su predstavnici Srpske i tokom sastanka u Laktašima bili ti koji su vršili pritisak da se postigne dogovor i prednjačili na EU putu. Što ne znači da nama sve na tom putu odgovara, ali je činjenica da smo bili najkorektniji i najracionalniji, rekao je Sevandić. Nakon što je održan sastanak lidera stranaka partnera u vlasti na nivou BiH, u prošli četvrtak 8. decembra u Sarajevu Čović je izjavio da bi krajem ove sedmice mogao biti održan novi sastanak u Mostaru ukoliko bi bila usaglašena tri zakona o sudu BiH, o sukobu interesa i izborni zakon. Lider SNSD-a Milorad Odjek izjavio je juče u Benjeluci da je Republika Srpska htjela da bude načinjen pomak zbog evropskog puta BiH a da su glavni krivci za neuspjeh na ovom putu partije iz Federacije BIH okupljene oko trojke. On je naveo da sastanak u Mostaru nije potvrđen, nego je samo ponuđeno da bude održan te poručio da sjedište apelacionog odjeljenja suda BIH neće biti u Sarajevu i da ako ne bude uvažen stav iz Srpske, dogovora nema.